otvorena je manifestacija zagrebačkih obrtnika na Zagrebačkom adventu. Svoje proizvode predstavljaju na Trgu bana Jelačića kod sata. Manifestacija pod nazivom Advent zagrebačkih obrtnika okupila je obrtnike koji će prikazati najbolje od svojih proizvoda. Ovo su čisti proizvodi zagrebačkih i naravno hrvatskih obrtnika, znači tu nema trgovine, nema preprodaje. Novina od prošle godine, ove godine još više obogaćena je, znači da mi uz naše proizvođače suvenira i sličnih djelatnosti prezentiramo ovdje i naše kolege mesare, pekare, vinare, slastičare i pivare. Ove godine predstavit će se 25 obrtnika u 20 kućica. Brojni obrtnici koji svoje proizvode izrađuju ručno ili uz pomoć strojeva od različitih materijala predstavili su se na ovoj manifestaciji. Na adventu samo od početka kad smo ovdje, znači već petu godinu ovdje na trgu, 10 i više godina se bavim baš izradom torba. Sve su tkane ručno na tkalačkom stanu ili su oslikane na svili, a završila sam školu primijenjene umjetnosti, tamo sam to naučila raditi. Obrtnici su zadovoljni što svoje proizvode imaju prilike pokazati na jednom od najboljih advenata u Europi. Pa ovo sve je organiziralo udruženje, znači sastavni dio naše komore, komora daje suport. Naši obrtnici, ja bih rekao, su po povoljnim cijenama ovdje, zato što suradnjom sa gradom Zagrebom i udruženje komore, jednostavno grad subvencionira u cijelu priču kroz cijene i mi smo sretni da na taj način možemo pomoći obrtnicima, jer je vjerojatno da svi ovi obrtnici koji su ovdje ne bi mogli sebi priuštiti ovoga mjesto na adventu i na taj način pomažemo i njima, a i samom sustavu. Izlagač Nenad izrađuje svijeće od lavande. Lavanda mu je glavna sastavnica svih proizvoda, a sam je i uzgaja. U posao je krenuo sa svijećama, pa je kasnije krenula i izrada drugih predmeta. Za vas znači ovo izlaganje na ovom zagrebačkom adventu? A znači mi nekako, ipak neki korak napred, da se ipak negdje pokaže, da mogu pokazati svoju robu, izložiti proizvode. Na sajmu su se našli proizvodi obrtnika napravljeni od drveta, tkanine, keramike, medenjaci, licizarska srca i kao novina domaće kobasice i kuhano vino. Mladi student, ujedno obrtnik i izlagač, svoje predmete izrađuje kod kuće s roditeljima. Većinom se bavimo drvom, osim drva još imamo pomoć laserske mašine sa laserskom gravurom, gdje dobijamo podmetače, križiće, kružiće, makete i makete na solarni pogon. Na sajmu će se naći mnogo toga. Kiparica, ujedno i pročelnica sekcije suvenira, je i sama izlagačica na ovogodišnjem adventu. Mi zagrebački suveniri smo napravili prekrasan asortiman ručnih radova, božićnih poklona, tako da svaki naš posjetitelj će moći nešto raznoliko izabrati, a to su različiti programi od drva, keramike, licitarskih srca, nakita, sve šaroliko i mnogo, mnogo toga zgodnog. Temom anđela bavi se još jedan izlagač. On je zajedno sa svojim kćerima pokrenuo brend i za sada im prodaja ide jako dobro. Njegov hobi je izrada minijatura. Izrađuje minijature glazbenih instrumenata. Ujedno izrađuje i nakit sa motivima anđela. Prokomentirao je kako je došlo do ideje za izradu. Slučajno, jednom prije nekih 15 godina je supruga poželila jednog anđela da napravim za svoju kolegicu u firmu. Ja sam rekao, ma ne, neću ja raditi anđela, ja sam umjetnik, ja radim minijature, bubnjeve, gitare i tako dalje, ali ajde, napravio sam njoj za ljubav. Međutim, znao sam da ja to mogu bolje, pa je došao drugi, pa treći, sad su i po stotine po svijetu lete. Jel? U sklopu manifestacije održat će se i prezentacija izrade suvenira i umjetničke radionice, te humanitarna akcija podjele božićnih poklona potrebitoj djeci. Ovo je šesti put za redom u Zagrebu da mi organiziramo advent na najvišoj razini. Tri puta za redom smo bili najbolji u Europi, a treći put sad se natječemo sami sa sobom. A znate šta je najteže u životu? Tri stvari. Slušat, poslušat i pobijediti sebe. I sad mi pobjeđujemo sebe, mi se natječemo sa sobom. I zato je to dobro. Mi imamo bolji advent ove godine nego sva tri puta kad smo bili prvi u Europi. Ne odustajemo od toga, idemo dalje. Manifestacija traje do 8. siječnja 2020. pa svi zainteresirani imaju vremena posjetiti je i pogledati sva dobra koja nudi.